Svečano je sinoć bilo u Davoru, u spomen na 18 hrvatskih branitelja, davorskih vitezova, koji su svoje živote položili za obranu rodne grude u Domovinskom i Drugom svjetskom ratu, podignuti su hrvatski stjegovi na novouređenoj šetnici uz obalu rijeke Save. Svakome od njih podno jarbola podignuta je i spomen ploča. Najmanje što možemo napraviti za naših 19 vitezova, da jedno ovako spomen obilježje iz sjećanja na njih, iz pijeteta, iz ponosa, iz zahvale prema njima, da im izgradimo, da ljudi mogu vidjeti. Znači, ne samo Davorci i Orbića, nego svi oni koji dođu u Davora, mi smo uvijek bili široka srca i uvijek smo rado primali goste, da mogu doći vidjeti naklonice svakom žrtvoslovu i vidjeti kako je to stvarno skladno, lijepo uređeno i funkcionalno, ali prije svega estetski izuzetno lijepo, a i korisno naravno. Ideja da se ovako nešto izgradi u Davoru rođena je još prije 18 godina. Spomen šetnicu osmislili su trojica Davoraca, hrvatski branitelji, rođaci Ivan i Zdenko Matošević te Krunoslav Simić. Zaslužni su njih trojica, gospodin Mato Gavran, ali velike zasluge naravno i do i Hrvatskim vodama. Bez njih ne možemo jer oni su tu i investitori, oni koji su nam naravno svemu tome pomagali. Ministarstvo hrvatskih branitelja, Županija Brodsko-posavska, naš cijenjeni župan gospodin Daniel Marušić koji je nije štedio ni vremena, ni truda, ni novaca kada je trebalo zagovoriti da ovo sve na vrijeme bude završeno. Tako da evo, veliko hvala svima. Jako puno napada je krenulo na branitelje, usporavanje zasluga branitelja za stvaranje domovine i to nas je potaklo. Pogotovo što recimo dosta naših sumještana je dalo svoj život za ovu domovinu. I taj jedan naš prkos, inat, doveo nas je u tu situaciju da pokažemo istinsku vrijednost branitelja. Evo, to je bio motiv. Nasip Sava bilo je samo po sebi se nametnulo. Ideja od drvenih, rukom dilanih i brušenih štapova, jarbola do ovih današnjih je nešto što je ispunjenje sna. Mi smo to mislili da će brže biti napravljeno, ali evo, nakon 5 godina napravljeno. Znači, koji je cilj? Dati počast onima koji su poginuli i posaditi sjeme budućim naraštajima, da vide da se isplati za domovinu boriti, za oni koji se bore za domovinu ne budu zaboravljeni kod nas u Davoru. Projekt je vrijedan oko 3,5 milijuna kuna, od čega su općina Davor, županija i ministarstvo branitelja izdvojili ukupno 700 tisuća. Jedinstveno projektno rješenje potpisuje slavonsko-brodska tvrtka MIG. Jedinstveno i među najboljim, najljepšim u Hrvatskim, to je u Hrvatskoj sigurno. Nakon 7 godina napora, silnih odricanja, pregovaranja, ja ću iskoristiti priliku i zahvaliti svima koji su nam pomogli da realiziramo ovaj projekt. Naime, jedinstvena je ova šetnica i po tomu što je uklopljena u obrambeni zid. Šetnica je dužine 295 metara, ima 20 ovih jarbola i 20 postava na kojima su spomen ploče poginulim našim suborcima. Jedna jedinstvena, evo, pred kojom upravo stojimo, to je spomen ploča posvećena svim hrvatskim braniteljima umrlim nakon Domovinskog rata. Dakle, to je ono što nije aurist, to je ono što traje. Sve ove spomen ploče su posložene pod kutom iz jednog osnovnog razloga da svi oni koji dođu ovdje, koji slučajno, ciljano u prolazu, žele pročitati podatke o poginulom, naprosto se moraju nakloniti. Dakle, nakloniti se žrtvi naših pokojnih suboraca. Zadovoljni su i sretni građani koji su sinoć prošetali novom šetnicom uz Savu u Davoru, odajući ujedno i počast poginulim davorskim vitezovima Miroslavu Šišiću, Željku Čelepiroviću, Ivanu Gelemanoviću, Goranu Mihiću, Josipu Marjanoviću, Jurici Deviću, Draganu Beniću, Nevenki Oliću, Tihomiru Deviću, Miroslavu Butumoviću, Branku Pišaniću, Zvonku Beniću, Ljubomiru Dakiću, Mariju Štivinu, Ivici Ivančiću, Nikoli Cipriću, Ljubomiru Relkoviću i Dragutinu Gelemanoviću. Prekrasno je, evo, i dobili su spomen obilježje koji se služuju naši pali branitelji. Jedna lijepa šetnica koja je napokon zaživjela, jel, dugo je već planirana, napokon je zaživjela i nama je stvarno kao pripadnicima, jel, 3. gardijske brigade drago, jel, ovdje su na toj šetnici i naši dečki koji su bili u našoj postrojbi su ovdje, tako da nam je stvarno drago da je to napokon zaživjelo i da je otvoreno.
Podizanje stjegova popratio je i emotivan glazbeno-literarni program uz domoljubne pjesme u izvedbi muških i ženskih članova pjevačkog zbora i uz molitvu koju je predvodio davorski župnik velečasni Mario Cimbal. Programu je prethodila i sveta misa u župnoj crkvi Svetog Jurija i Marije Kraljice, a vrhunac večeri bio je veliki vatromet.